Mjenjačnica Paxful odlučila je maknuti Ethereum i sad je to kao breaking news. Bitcoin arhiv, Twitter profil sa 1 milijon i 100 tisuća profila, konstantno pumpa, pumpa, pumpa negativu i onda jednostavno udruže se njih nekoliko i jednostavno krenu, imaju dosege do milijone i milijone ljudi i krenu pumpati sa negativom, a niko ne zna da su oni u biti šortali određenu uh, kriptovalutu, imaju tu moć, pokreću mase i onda ljudi jednostavno padaju u paniku, misle će sve potonuti i krenu prodavati. A onda pogledamo s druge strane, ova mjenjašnica, da li je u top 5? Nije. Da li je u top 10? Nije. Da li je u top 50? Nije. Top 100? Nije. Pa uopće nema na Coin market CoinMarketCapu. I onda jedna ovakva stranica, koja ima milijun i sto tisuća ljudi servira Breaking News. Nevjerojatno, idemo mi dalje u ostale vijesti. Uniswap i Moonpay velika suradnja. Znači jučer prijelomna vijest za kripto svijet e ovo je Breaking News. Naravno, Uniswap će omogućiti svim svojim korisnicima Kupovinu kriptovaluta direktno preko VISA kartice, nevjerojatna stvar, znači decentralizirane platforme žele istisnuti centralizirane mjenjašnice. Ovdje će biti zanimljivo. VISA svakako profitira, naravno, jer VISA će očito raditi i s jednima i s drugima. Međutim, kad je već smo po pitanju, eto, želim reći podatak, nije provjeren, tako da mogu biti u krivu. Pročitao sam negdje 87%, svih transakcija na Uniswapu da se odnosi na projekte koji su pump and dump, neki loši projekti, svakakvi projekti, sumnjivi projekti koji ne bi imali šansu uopće probiti se na centralizirane menjašnice. Tako da i to je zanimljivo. Idemo dalje. Fondacija za ljudska prava donirala je 325 tisuća dolara Bitcoin fondaciji. Znači, fondacija za ljudska prava želi da fondacija koja se bavi sa Bitcoinom, da razvija Bitcoin, da ga širi, da jednostavno širi tu svijest prema širokim masama i jednostavno očito oni imaju interes da ljudi jednostavno znaju da uz bankarski sustav postoji još nešto drugo, nešto što nosi u budućnosti slobodu, nešto što je Bitcoin i žele da to dođe do širokih masa. A u velikoj policijskoj akciji uhićen je grupa Albanaca, Italijana, oni su se udružili i napravili su veliku kripto prevaru. Uzeli su 3 milijuna dolara u kriptu. Jednostavno pozivali su ljude telefonom. Jako puno telefoniranja očito jer za 3 milijona dolara skupiti treba stvarno puno ljudi dignuti na foru i jednostavno varali su ljude, ljudi su nažalost nasjedali na fore, ljudi koji nisu educirani, koji ne znaju puno o kriptovalutama, koji su vidjeli negdje nešto da se neko obogatio na brzinu i netko ih je nazvao na telefon, predstavio se i oni su povjerovali tom nekom s druge strane i jednostavno krenuli ulagati, a da i ni sami ne znaju gdje. Jedna od najnevjerojatnijih priča meni je i dan danas priča kad je čovjek iz Zagreba raspitivao se kod ljudi koji su u kriptosvijetu, u kriptotemama, u kriptovalutama, kaže prije neke koliko tjedana a, naručio sam Bitcoin, platio sam sve, međutim poštar mi još nije donio, GLS mi nije donio nikakav Bitcoin. Zanima me koliko dugo se čeka da on to ostavi u sandučiću. Eto ga, tako da budite ljudi oprezni, educirajte se. Nemojte da vi čekate tjednima da vam neko donese Bitcoin u sandučić. A Joe Johnson, inače brat od Borisa Johnsona, on je bivši premijer Velike Britanije, se povukao. Dao je otkaz u Binanceovoj kompaniji u Velikoj Britaniji, on i još nekoliko istaknutih likova. Mnogi su to protumačili kao da je Binance sada na udaru, da on bježi iz Binancea i tako dalje. Međutim, iz Binancea su objavili da je on dao otkaz zato jer ide na mjesto CEO-a neke druge kompanije koja će se baviti digitalnom edukacijom tamo u Velikoj Britaniji i da to nema veze sa nikakvim svađama, nikakvim previranjima unutar Binancea ili unutar te kompanije na otoku, odnosno u Velikoj Britaniji. A onda idemo malo preko bare Sjedinjene Američke Države, Donald Trump NFT kolekcija, pričali smo da su cijene eksplodirale, sada su cijene krenule prema dolje, mnoge su već pale za 70%, mnogi NFT-evi išli su dolje. Onda sa Bahama dvije vijesti obe su nepotvrđene. Jedna vijest je da je Sam Bankman završio na hitnoj, pa su počeli mnogi tipkati po Twitteru da se ubio, pa neki da nije, pa ovo, pa ono. Međutim, uslikali su vozila hitne pomoći tamo gdje je on smješten, pa su neki odmah rekli da je se nešto dogodilo s njim. A onda opet s druge strane dolaze vijesti da će biti izručen Sjedinjenim američkim državama, tako da zaista ne znamo što se događa, nešto se događa sigurno, ispratit ćemo, vidjet ćemo i naravno prenjećemo ovdje vama svaku novost. A mi nastavljamo prema stranicama za dating, spojevi su u pitanju. Velike dating stranice radile su istraživanja tržišta i pitali su ljude koji nisu u vezi da se izjasne da li bi danas sutra kad zaživi Metavers, oni bili spremni ići na spoj u metaversu njih čak 30% izjasnilo se da su već danas spremni za spoj, za upoznavanje u metaversu. A demokrati u Americi planiraju vratiti 9 miliona i 850 tisuća dolara mjenjačnici FTX, znači donaciju žele vratiti, pokušavaju sprati ljagu koju su navalili na sebe, jer jednostavno mnogi e, građani u Americi to ne svaćaju kao donaciju, nego kao mito da bi se prešutilo, da bi se zatvorile oči dok neko pljačka i dere svoje korisnike kao što je to napravio FTX. A onda idemo malo do Afrike. Podatak da čak 55 milijuna ljudi u Africi posjeduje već sada određenu količinu Bitcoina. A još samo 9 dana traje moja nagradna igra. Svi sudionici dobivaju 20 eura za sudjelovanje, a netko od vas će dobiti cijelu nagradu. Ona za sad iznosi 910 dolara, možda bude i veća, tako da od srca linkovi za sudjelovanje su u opisu. Pogledajte još videa. Bitcoin ili zlato? Kriptovalute? Vidimo se uskoro. Veliki pozdrav!